Έτσι μίστηνο. Današnje razmišljanje koje bih htjela podijeliti vezano je uz sreću i odgovornost. Tijekom odrastanja često sam bila okružena osobama koje su bile u poteškoćama i nevoljama i osjećala sam potrebu da im pomognem. No to je dovelo do toga da sam preuzela odgovornost koja nije bila moja, ali tada to nisam znala. Osjećala sam se kao žandar koji mora pomiriti osobe koje ne pričaju ili kao vatrogasac koji gasi požar koji nije izazvao. I ta mi situacija jako iscrpila, jer sam osjećala da moji pokušaj spašavanja njihovih života su bezuspješni i počela sam tonuti zajedno s njima. No jednog dana, moja mudra prijateljica, koju ja zovem žena s 80 godina iskustva u tijelu 20-godišnjakinje, rekla mi je jednu stvar koja me je prosvjetlila. A to je da ja smijem biti sretna iako druga osoba nije. Ponovit ću. Ti smiješ biti sretna iako druga osoba nije. Ja sam dugi niz godina mislila da ako osoba pati, da ja moram pati. Odnosno, da je sebično biti sretan ako druga osoba pati. No, naučila sam da je svaka osoba odgovorna za vlastiti život, za vlastite emocije i vlastitu sreću. To ne znači da ću ja sad biti hladna kraljica i da neću pomoći osobama u potrebi. No, moje djelovanje je ograničeno. I to je okej. Teško mi se bilo odvojiti od te odgovornosti, bilo to prijateljica, sestra, majka, dečko, kogod. I često kod cura se može javiti potreba da će on bez mene biti upasti u velike nevolje. No, curo, on se sam doveo tu situaciju i sam će se morati iz nje izvući. I zbog toga odustajem od želje da spasim cijeli svijet i počinjem se baviti sobom.